Jeste li spremni za novu priču? Glavni lik ove priče je lastavica Mara. Ona je malena, ali jako, jako brza i energična ptičica. Živi sa svojim sestricama i prijateljicama blizu rijeke. Mara je vesela ptičica, jako zaigrana, voli puno letjeti, istraživati i otkrivati nove stvari. Ali Mara ima jedan problem. Nikako ne voli spavati. Kada padne noć i sve njene sestrice i prijateljice idu spavati u svoja gnjezda, Mara nikako ne može zaspati. Legne s njima u toplo, toplo gnjezdo, ali oči joj se nikako ne sklapaju. Pa počne pjevati ili kanđicama kopa po gnjezdu, što naravno smeta ostalim lastavicama. One joj kažu: "Maro, opusti se i spavaj. Ali ne, ona ih ne sluša. A kada sve sestrice zaspu, Mari postane jako dosadno, pa izađe iz gnjezda i leti okolo. Tada susretne sovu Olgu pa se s njom igra. Lete zajedno i love noćne bubice. Ili susretne svoje prijatelje Šišmiše, braću Brusa i Vejna pa se s njima igra skrivača. A kada jutro svane, i sve se njene sestrice i prijateljice lastavice probude, Maru tada uhvati umor, pa legne u prazno gnijezdo i odspava nekoliko sati. Svi joj govore kako treba ići spavati na vrijeme, kad i sve ostale lastavice, ali Mara ih jednostavno ne sluša. Jednu večer Mara se jako dugo igrala sa sovom Olgom. Letjele su visoko, između krošnji drveća, susretale su noćne leptiriće i s njima razmjenjivale priče. U jednom se trenutku sova Olga već jako umorila, pa je rekla Mari. Oh, draga moja prijateljice, uh, ja idem spavati. Hodove silne igre, moja su se krila umorila. Moram skupiti snagu za sutrašnju večer. Uh. Ali Olgice, rekla je Mara, još nije svanulo, nemoj me ostaviti. Žao mi je Maro, U, preumorna sam. I tako je Mara ostala sama. Letjela je okolo naokolo, sve dok se sunčeve zrake nisu probile kroz krošnju. Mara je tada začula crkut svojih sestrica. One su se probudile. Dobro jutro! Stale su lastavice pjevati svoju pjesmicu kao i svakog jutra. Mara im je krenula u susret. Vinula se visoko u zrak, ali odjednom teški umor obuhvatio je njezina krila. O ne, neću moći sletjeti u svoje gnjezdo. Njezine riječi čuo je maleni oblak Danko, koji je lijeno lebdio zrakom, odmah iznad krošnje. Lastavice! Lastavice! rekao je Oblak Danko. Ja ću ti pomoći. Lezi na mene. Danko se malo spustio i nježno primio Maru u svoje naručje. Hvala ti, rekla mu je Mara. Hoćeš li me prebaciti molim te do mog gnijezda? Naravno, rekao je Oblak Danko, ali prije nego što su stigli do gnijezda, Mara je zaspala na mekanom oblaku. Spavala je na njemu nekoliko sati, a kada se napokon probudila, osjećala se ponovno spremnom za let. Otvorivši svoje malene oči, Mara nije vidjela grane i zeleno lišće oko sebe kao inače, već prostrano plavo nebo. A gdje sam ja to? Pitala je. Na oblaku odgovorio joj jedanko, Jutro si bila jako, jako umorna i nisi mogla doletjeti do svog gnjezda, pa sam ti ja pomogao. No, zaspala si na meni, pa mi je bilo žao probuditi te. Ojoj, oprosti što sam ti smetala, ispričala se Mara. Ma ne, nije mi nikakav problem. Ali reci mi, što si radila tako dugo budna? A zašto nisi spavala kao i tvoje prijateljice lastavice?" Pitao ju je Oblak Danko. Ha, ne mogu spavati kad svi drugi spavaju. Ne volim gubiti vrijeme. Zato se uvijek noću igram, pa makar i sama. Aha, ali a zar nisi onda ujutro umorna? Pa, ponekad jesam. Zato odspavam ujutro nekoliko sati, pa se poslije pridružim svojim prijateljicama. Ha, jedino me muči, priznala je Mara, što nikad ne stignem s njima otpjevati jutarnju pjesmicu za buđenje. Imam ideju, rekao je oblak Danko. Večeras, kad tvoje prijateljice zaspu, ti pozovi moje ime pa ću ti doći. Možda ti mogu pomoći da zaspiš. Oh, hvala ti, ali ja bih se radije igrala nego spavala, odgovorila mu je Mara. U redu, onda se možemo zajedno igrati. Hm, može. Rekla je Mara i odletjela na svoju stranu u potragu za drugim lastavicama. Nakon prekrasnog ljetnog dana kojeg je Mara provela pomalo umorna, napokon je došla noć. Mjesec je zasjao na nebu, zvijezdice su veselo titrale oko njega, a sve lastavice sklopile su svoje oči i ušuškale se u svoja gnjezda. Sve osim Mare, naravno. Mara je tražila sovu Olgu kako bi se igrala s njom, ali Olga joj je rekla kako je večeras jako umorna i da samo želi spavati. Mara je zatim potražila svoje prijatelje Šišmiše, ali oni su joj rekli kako im je noćas prevruće za ikakvu akciju i da će ostati odmoriti u svom hladnom skrovištu. Mara je bila pomalo tužna, ali ubrzo se sjetila Danka. Oblak Danko joj je rekao da ga samo pozove pa će se zajedno igrati. Tako je Mara zamahnula krilima i popela se na vrh visokog drveta. Danko! Danko! Jesi li budan? Uskoro se pored nje pojavio mekani oblak. Jesam, budan sam. Odlično, idemo se igrati, pitala ga je Mara. A što kažeš, Maro, da sjedneš na mene? ja ću te malo provesti nebom. Tko zna, možda uspiješ i zaspati? Može, Danko. Voljela bih vidjeti i zvijezdice i mjesec izbliza, ali odmah da ti kažem, sigurno neću zaspati. Ovo mi je sve preuzbudljivo. Kako god ti kažeš, rekao je oblak Danko, te da zaplovio nebom s marom u svojem krilu. Wow, predivno je Danko i ti si... Ti si tako mekan i, i udoban. Jako mi se sviđa letjeti na tebi. Opusti svoja krila, Maro. Sada ti ne trebaju. Ja te vodim. Mara se u početku malo opirala. Ali zatim je shvatila kako je Danko u pravu. Opusti svoju glavicu. Nasloni se na mene. Ja ću ti biti naslonjač. Mara je naslonila glavu oblak Danko bio je tako mekan. Bio je topal, jugodan. A dok su polako plovili nebom, lagani povjetarac milovao je Marino lice. Baš mi je lijepo, rekla je tiho Mara. Slobodno sklopi oči, rekao je Danko. Prepusti se meni, ja te nosim. Mara je sklopila oči, ali samo na kratko. Htjela je vidjeti sve oko sebe i ispod sebe, ali kapci su joj odjednom postali jako teški. Opusti se, ne moraš ništa raditi, rekao je tiho Danko. Ne moraš na ništa misliti. Sada je vrijeme da se tvoje tijelo odmori, da tvoja krila skupe snagu za novi dan. Duboko udahni i nježno izdahni. Mara ga je poslušala. Zaista, njezina su se krila prepustila i tijelo joj je utonulo u nježan oblak. Mm, bilo joj je tako lijepo, ugodno, mekano, nije na ništa mislila. Nije ništa morala napraviti. Nije nigdje morala biti. Trebala se samo opustiti. Vrlo brzo Mara je zaspala na oblaku. A kada se probudila, već je bilo jutro i čula je svoje sestrice i prijateljice lastavice kako se bude. O, dobro jutro, Maro, rekao je Danko. O, dobro jutro, Zar sam opet spavala ovdje? Pitala je Mara, gledajući u prostrano nebo. Jesi, prespavala si cijelu noć. Cijelu noć, čudila se Mara. Tako je. I znaš što je odlično u tome? Ma što? Što sada stigneš pjevati jutarnju pjesmicu sa svojim prijateljicama i sestricama? Zbilja? Pitala je Mara. Pa inače to nikad ne stignem. Uvijek spavam kada se one bude. Hajde, brzo poleti i pridruži im se. Mara ga je poslušala. Stigavši do svog gnjezda, ostale lastavice su se ugodno iznenadile kad su je ugledale. Svi su bili presretni što mogu zajedno pjevati. Mara je ostatak dana provela u igri s drugim lastavicama, a kada je sunce zašlo i kad su zvijezdice zaplesale oko punog mjeseca, Mara se iskrala iz svog gnijezda i zazvala svog novog prijatelja. Danko! Danko! Jesi li budan? Ubrzo se pojavio Danko. A tu sama Maro! Ne možeš spavati? Joj, moram ti priznati da sam baš umorna. Jedva držim oči otvorene. Pošto pa onda radiš ovdje, idi natrag u svoje gnijezdo. A malo mi je čudno ići tako rano spavati. Bili me možda htio malo provozati, a naravno, Mara je legla na svoj oblak pa su zajedno nježno zaplovili nebom. Opusti se, Maro tiho je rekao Danko. Opusti svoja krila, a ne moraš ništa raditi. Ne moraš nigdje biti. Vrijeme je da se tvoje tijelo odmori. Duboko udahni. I nježno izdahni. Osjeti kako ti je lijepo. Udobno. Osjeti kako tvoje maleno tijelo tone u mekani oblak. Prepusti se. Maro ali nije bilo nikakvog odgovora. Čula se samo tiho hrkanje. <laughs> Mara je odmah zaspala. I tako se Mara vraćala svaku noć svom prijatelju Danku koji bi joj uvijek pomogao da lakše zaspi. Mara se nakon takvog sna uvijek budila odmorna i spremna za nove avanture i od tada je uvijek sudjelovala u igri sa svojim prijateljicama lastavicama. Jedno je večer ponovno zazvala Dankovo ime. On se odmah pojavio i pozvao ju da legne na njega. Pa hvala ti Danko, ali večeras idem leći u svoje gnjezdo. Hvala ti što si me naučio kako je u redu opustiti se i odmoriti se. Hvala ti što si mi pomogao da shvatim koliko je bitna noć za odmor. O, pa drago mi je da sam ti pomogao veselo je rekao danko sjeti se maro kad god ne budeš mogla zaspati pozovi me ja ću te nježno polako odvesti u svijet snova a sada lako noć maro i lijepo spavaj hvala ti danko lako noć lako noć draga djeco i sjetite se svaki put kad budete imali problem sa spavanjem samo zamislite kako plovite na svojem mekanom udobnom oblaku i kako ne morate ništa raditi samo se prepustite opustite i dozvolite svom tijelu da se odmori lako no.